Ja sam Antonija Brleković, imam 21 godinu, dolazim iz Čazme, mjesto Grabovnice. Moj susret sa Centrom za socijalnu skrb počeo tako što smo udomljeni bili. Udomljeni su nas zato što je tata nas maltratirao i tuko. Bili smo pet godina udomljeni, brat i ja. Nismo imali kontakta ni s tatom, s mamom smo imali svaku drugu subotu. Kad je tata umro, ostala nam je samo kuća. Uz tu kuću i ostala dugovanja, a ta kuća je u biti bila pod hipotekom. Ta dugovanja su, znači, koja spadaju u Splitsku banku, Zagrebačku banku, EOS Matrix, udruga Hanžeković, te ostala dugovanja koje nam dolaze stalno na naplatu. Uh, ukupni dug je ne znamo jer nam svakog dana dolazi znači, na naplatu uh, na račun znači, ovrhe i stalno nam stižu uh, uh, rješenja o ovrsi. Do sada nam je 200.000 kuna duga, ali problem je što uh, s efektom kamata dug sve više i više raste. Dok je došlo do ostavinske rasprave, mi smo bili udomljeni. U tom trenutku se nas ništa ne pita. Znači, mama nam je zakonski zastupnik i Centar za socijalnu skrb zove majku da, da je savjetuje da ona, da ona znači nasljed prihvati. Mama je normalno prihvatila u naše ime, ne znajući šta će doći i šta, kakvih dugova sve će biti kada je bila ostavinska rasprava, centra socijalno skrb je trebao pozvati majku i objasniti joj da ne prihvati nasljedstvo zbog dugovanja. Ja nemam odakle vraćat jer imam bebu, tako da ne znam kako ćemo izaći iz tih dugovanja, ja jednostavno nemam odakle vraćati. S time da sam ja radila kad sam završila školu i na, du, i na račun su mi stizale ovrhe i sjedali su na račun s time da je meni ostalo 1000 kuna za život od cijele plaće. Ukoliko se ne riješi naše stanje, bit ćemo blokirani do kraja života ili ćemo biti priseljeni i se iseliti iz države. Najveći absurd u cijeloj toj situaciji kada je bila ostavinska rasprava, nitko nas nije iz centra za socijalnu e, skrb savjetovao, niti bilo što drugo pitao što bi mi željeli ili kako bi se to moglo riješiti na koji način, da li mi želimo prihvatiti to nasljedstvo, da li mislimo to plaćivati ili ne jer mislim da bi centra socijalnu skrb trebao reći ne možete to prihvat, mislim, ne trebate to prihvatiti jer ćete cijeli život to odplaćivati, to dugovanje. U ovakvoj situaciji kako sam ja bolje ljudi da ne prihvate nasjedstvo kao što sam ja jer ću doživotno to odplaćivati ili biti u dugovima i obrhama. Jedini političar koji je ovaj absurd od centra socijalnu skrb znači koji se javio da meni e, prikaže u cijelu priču ljudima, drugima je Ivan Pernar. Niti jednog drugog političara nije briga za e, način rada e, centra socijalnog skrb kojim svojim postupcima uništava živote onih kojih bi trebao štititi. Centra za socijalnu skrb, umjesto da pomogne e, meni i bratu, upropastia se za cijeli život. Ivan Pernar je jedina osoba kojim želi stati na kraj.